izvan redima predsjedništva Skupštine, zašto GUP? Pa to je ono što sam zapravo sada čuo danas ujutro, da će se predložiti promjena izrađivača GUP-a i to već za dva dana. Ono što moram reći oko toga je, prije svega postoji u demokraciji u gradu Zagrebu vrlo jasna procedura. Dakle, ukoliko se saziva točka dnevnog reda, onda se saziva nova sjednica Gradske skupštine. Procedura je jasna, sve točke moraju proći nadležna odbora, dakle, niko nije iznad zakona, zakon i procedura se moraju poštivati. Mi smo upozoravali da je, nažalost, izrađivač GUP-a u zadnjih godinu i pol dana, koliko GUP nije donešen, usudit ću se reći, nedorastao zadatak koji je dobio i upozoravali smo na potencijalni problem donošenja GUP-a. Jer građani nove izmjene i dopune GUP-a, svoj GUP, da bi legalizirali svoje domove kojima žive, da bi pomakli tu točku razvoja sa mnogih dijelova grada, čekaju kao ozak ili sunce. Dakle, dvije godine ništa. Dvije godine bez izmjena i dopuna GUP-a. A mogućnost je praktički da se to može promijeniti svake godine. Najava je da će najranije izmjene i dopune GUP-a stići krajem godine, a najvjerojatnije tek početkom sljedeće godine. Prema tome, proći će tri godine od najave izmjene i dopuna GUP-a do donošenja. Donošenje izmjene i dopuna GUP-a je, malo me podsjeća, kao da čitam bajke Hans Christiana Andersena. Carevno rupo, ružno pače, slikovnica bez slika, biti ili ne biti. Sva ta dijela koja su na kraju dana ipak bajke. Dakle, ono što Zagrebu treba, trebamo brza i efikasna uprava koja će riješiti probleme građana koji očekuju donošenje GUP-a, koji čekaju da bi legalizirali svoje domove, koji čekaju kao ozebli sunca još dvije godine, a ne trebamo pričanje